Pa moram reagirati ako moj odvjetnik ne reagira. 5 puta postavlja isto pitanje, a svaki put ste mene upozorili. Ma ja ću govoriti, vi ćete me izbaciti. Pa ne možete 5 puta, ja kad govorim vi meni kažete 5 puta ne možete, to je postavljeno. Čovjek postavlja 5 puta isto pitanje i niko ne reagira u sudnici, ni vi ni odvjetnici. Šta hoćete moju glavu na silu? Upada u riječ. Odgovorio na to pitanje su već nekoliko postavljene i nekoliko puta ponovo. Upada u riječ bez da je dobio odobrenje predsjednika vijeća i unatoč po 10.000 kuna, između ostalog, samo da znate. Nastavite li upadati u riječ prije nego ste dobili riječ od predsjednika vijeća, sljedeće nema upozorenja, samo ću vas novčano kazniti. Jeste razumjeli upozorenje? Jako sam vas dobro razumio, ali ja ne znam kad smijem govoriti ili ne znam, ja nisam... Ja sam vam rekao da učite priliku. Znači, redoslijed ispitivanja. Pitanje prvo postavljaju oni koji su predložili svjedoka. U ovom konkretnom slučaju svjedoka su predložili predstavnici USKOK-a. Nakon što USKOK ispita svjedoka, pitanja postavlja obrana. Nakon što vaš branitelj ispita svjedoka i branitelji ostalih suoptuženika, pitanja postavljaju okrivljenici. Znači, kad dođete na... Gospodine predsjedniče, razumio sam uspoređenje, upozorenje. Međutim, ako vi ili moji odvjetnici iz nekih razloga, nekoncentriranosti ili bilo kojeg razloga, ne primijetite da je, a ja primijetim da je postavljeno isto pitanje već drugi, treći put, ja sam mislio da mogu reagirati. Nema razloga, ja više nema teorije da reagiram kad sad znam, kad ste me upozorili, ne zbog ovih 50.000 kuna, nego ja sam mislio da je moja pravo kao okrivljenika da reagiram.